Svečanim mimohodom od sjedišta Sisačko-moslavačke županije pa do trga ispred Sisačke biskupije, u Sisku je svečano obilježen Dan hrvatskih branitelja Sisačko-moslavačke županije. Županije koja je prva u Hrvatskoj još prije 10 godina počela s obilježavanjem dana posvećenog svojim braniteljima. Na osobiti način želim zahvaliti hrabrim hrvatskim braniteljima i ratnicima koji su sudjelovali u svim vojno-redarstvenim akcijama i operacijama, a pogotovo u pobjedonosnoj Oluji i oslobađanju naše domovine. Dan hrvatskih branitelja Sisačko-moslavačke županije ove je godine održan pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike. Vrijednosti Domovinskog rata ugrađene su kao kamen zaglavni u temelje samostalne i suvremene države Hrvatske, čijoj su obrani Sisak i Sisačko-moslavačka županija dali izvanredan doprinos. Nažalost, cijelo ovo područje bilo je proteklih posljeratnih godina razvojno zapostavljeno. Sisak, grad velike industrijske tradicije, doživio je svojevrsnu gospodarsku devastaciju. Stoga je zadaća države sačuvati preostalu industrijsku proizvodnju i, što je još važnije, učiniti Sisak jednim od nacionalnih središta njezine obnove i modernizacije. Kroz 40 ratnih postrojbi koje su tijekom Domovinskog rata djelovale na ovom području, prošlo je preko 20.000 hrvatskih branitelja. Upravo smo mi, dragi prijatelji, mali ljudi, velika srca i velike hrabrosti, podnijeli najveći teret u zaustavljanju žestoke i divlje agresije Jugoslavenske armije i srpskih terorista na području današnjeg teritorija Sisačko-moslavačke županije. Tijekom Domovinskog rata poginulo je preko 560 branitelja Sisačko-moslavačke županije. Na čelu svojih postrojbi ginuli su zapovjednik brigade, zapovjednici bojni i satnija, te mnogi drugi hrabri branitelji. Zašto ovo govorim? Zato što te žrtve najbolje govore o karakteru i suštini Domovinskog rata. Mi smo narod koji slavi pobjede, a ne poraze. Mi smo narod koji zna cijeniti krvlju stečenu slobodu, jer rat je bio ovdje, a ne tamo negdje drugdje. Svečanost Dana branitelja bila je i prigoda za dodjelu povelja zahvalnosti za predano i požrtvovno djelovanje u organiziranju i izvođenju obrane na području županije u Domovinskom ratu od 1991. za 27 ratnih postrojbi vojske i policije formiranih do 1991. Dio njih sudjelovao je i u akciji Farkašić, čija je 25. obljetnica obilježena u Novom Farkašiću. Upravo na potezu Farkašić-Vratečko-Slana u noći sa 17. na 18. listopada 1991. izvedena je jedna od strateški najznačajnijih akcija hrvatske vojske na ovom području. Jer ovo je bila prekretnica u Domovinskom ratu, kako su slijedu događaja padali pojedine područja na ovoj Baniji. Stisnuli smo bili ovdje, došli smo, nas mala skupina 30-ak i odlučili smo, ajmo reći, malo se našaliti da je dosta ovoga. Mobilizirali se, napala nas je strahovita šabačka divizija sa masovom tenkova, ali smo rekli da je dosta. Dosta je bilo povlačenje gubitka hrvatskog teritorija, gdje smo junačkom stvarnom borbom ovoga zaustavili neprijatelja, nanijeli mu težak poraz. Bila je to prva vojno-oslobodilačka akcija zapovjedništva operativne grupe HV-a za Sisak i Banovinu, nakon koje je formirana linija bojišnice duga 156 km. Ovdje hrabri borci, tada druge A brigade, Zbora narodne garde, kasnije nazvani naši gromovi, i nekolicina domaćih branitelja sa postrojbama i satnijom Glinskom, zaustavili su u noći 17. na 18. listopada neprijatelja i u protunapadu kasnije oslobodili gotovo 200 kvadratnih kilometara prostora, dva sela, naselje Vratečko i Slana, i učvrstili liniju obrane. Kod spomen obilježja poginulim braniteljima, brojne su izaslanstva položila vijence i zapalila svijeće u sjećanje na poginule, ali i u čast svih branitelja, u čiju je slavu i obilježen Dan hrvatskih branitelja Sisačko-moslavačke županije. Oj, Zagora!